Ove godine smo ponovno u mogućnosti ovdje okupiti se na Zagrebačkom velesajmu, zadržati tradiciju, zadržati Interliber kao referentnu točku hrvatskog izdavaštva. Današnji razgovori sa brojnim izdavačima su vrlo pozitivni, vrlo optimistični. Svi smatraju da su u ovoj godini puno bolje okolnosti nego što su očekivali. Znamo da je epidemija koronavirusa utjecala na sve sfere života, pa naravno i na izdavaštvo i na čitanje, ali smatram da smo zajedničkim naporima to uspjeli dovesti na razinu koja je vrlo zadovoljavajuća. Evo, prema podacima organizatora ovdje na Zagrebačkom velesajmu, zahvaljujem direktorici, vidim da će broj posjetitelja na Interliberu sa današnjim danom, do kraja biti preko 50.000, sjajno su organizirali sve mjera koje potvrda, čime se jamči i sigurnost posjetitelja, što je jako dobro. Mi ćemo kao vlada nastaviti ulagati u kulturu, ulagati u znanost, obrazovanje. Ovdje je ministar Fuchs, ministrica Obuljen, naravno je ministar Božinović i Grlić Radman, čime šaljemo snažnu poruku vlade, kako je knjiga dobra, kako je čitanje dobro. I u konačnici ove blagdane koji su pred nama, vjerujem da svako može iskoristiti da svojim dragima i prijateljima pokloni poneku knjigu i na taj način potakne čitanje u Hrvatskoj. Mi ćemo sa... Pa ja trenutno čitam jednu knjigu bivšeg britanskog veleposlanika u Sjedinjenim Državama, Kim Vera, koji priča o svojim iskustvima veleposlanika u vrijeme Trumpove administracije, dosta je interesantno, da je to nešto ovako nastavim sada pročitati. A što se tiče potpore, gdje je ministrica kulture, mi smo izdvojili sredstva izdavačima, 250.000 kuna koje su išle za samu organizaciju, njihov nastup na Interliberu, a kroz godinu čitanja, kroz potporu izdavaštva do one velike krize iz 2017. Zaista sa vlasnicima kuća, s puno njih smo razgovarali, imam dojam da su svi na nogama, da se oporavljaju, naravno nisu ovo na okolnosti bez Covid-a, pa da smo u idealnoj situaciji, ali mislim da idemo naprijed, da se jedan duh optimizma i povjerenja u ono što zajednički radimo i moje dojam da se oni vrlo zahvalni na potezima koje smo radili proteklih nekoliko godina. Učinit ćemo ovim okolnostima, govorim još jednom, vlada nema luksus, bavit se samo jednom temom, jednim resorom, jednim problemom, bavimo se svim i nas.